Sve dok na snagu ne stupi novi zakon o gospodarenju otpadom, u Splitsko-dalmatinskoj županiji rade na realizaciji svoga projekta izgradnje Županijskog centra za gospodarenje otpadom u Lečevici, potvrdio je to župan Ante Sanader. Apliciran za europske fondove pa povučen projekt izgradnje Splitsko-dalmatinskog regionalnog centra za gospodarenje otpadom u Lečevici ove bi se godine konačno trebao započeti graditi. Razlog povlačenju bio je taj što u projekt nisu bile uvrštene pretovarne stanice nego samo središnji objekat. U županijskom proračunu osiguran je dio novca potreban za rješavanje imovinsko-pravnih odnosa, a polovinu od potrebnih pola milijarde kuna nadaju se u županiji koja je investitor namaknuće se od europskih fondova. Ministrica je najavila i brodove na kojima će se spaljivati smeće eventualno, najavila je i ovu mogućnost, znači da se da cijelo područje regije napravi jedan centar za gospodarenje otpada. To je stav ministrice, eventualno stav vlade koji ćemo vidjeti kroz prijedlog zakona koji očekujemo svaki dan da će doći pred javnost i da će se onda ići prema Hrvatskom saboru. I tada ćemo se moći očitovati na taj prijedlog, a do tada mi radimo svoj posao, radimo svoju dokumentaciju i rješavamo probleme u našem centru za gospodarenje otpada. Kako sada stvari stoje, krajnji rok izgradnje prema Nacionalnom planu gospodarenja otpadom je 2018. godine, a direktor Centra čistog okoliša Ante Baran, tvrtke koje je županija osnovala kako bi vodila sve poslove oko izgradnje centra, kaže kako će Lečevica zaživjeti 4 godine prije toga roka. Centar u Lečevici će stajati 440 milijuna kuna uz još 50 milijuna kuna za pretovarne stanice. Županija će morati iznaći sredstva i za sanaciju 17 većih odlagališta otpada te 35 manjih na svome teritoriju, što će stajati još 350 milijuna kuna. Nakon ulaska u EU županija može očekivati da će iz europskih fondova za ovaj projekat povući od 50 do 70% sredstava. Ostatak će morati namaknuti Fond za zaštitu okoliša, energetsku učinkovitost, županija, gradovi i općine, korisnici centra. Najavu ministrice imali smo svi šansu pročitati u dnevnim tiskovinama, a i na sastanku kad nas je pozvala ministrica. Ja ne znam šta bi mi mogli komentirati na odluke nove vlade i njihove stavove o tome kako oni gledaju na politiku zaštite okoliša i kako će predložiti novi zakon o zaštiti okoliša. U Splitsko-dalmatinskoj županiji je 712.550 metara četvornih, odnosno 2,7% prostora onečišćeno otpadom. Za sanaciju odlagališta onečišćenog tla županiji će biti potrebno 550 milijuna kuna.